Ljudska su prava ona temeljna prava koja štite ljudsko dostojanstvo i jednakost među ljudima. Ona pripadaju svim ljudima bez obzira na razlike među njima. Temeljno je načelo ljudskih prava da smo svi rođeni slobodni i jednaki u pravima. Svi imamo pravo na život, na slobodu i sigurnost, na zadovoljenje osnovnih potreba kao što su voda, hrana, sklonište, ali i druga prava koja nam omogućavaju dostojanstven i siguran život. Zaštita ljudskih prava važna je zbog osobne dobrobiti i dostojanstva svakog čovjeka, kao i zbog suradnje među ljudima. Tijekom povijesti, ljudi su se morali boriti za jednakost i zaštitu ljudskih prava. I danas vidimo brojne primjere kršenja ljudskih prava, te se treba nastaviti boriti za njihovu zaštitu. Države su se na zaštitu ljudskih prava obavezale svojim ustavima i zakonima, kao i potpisivanjem međunarodnih sporazuma. Poštivanje, zaštita i promicanje ljudskih prava su tako obveza i odgovornost države, a zaštita je osigurana i na međunarodnoj razini. Nezavisna povjerenstva i sudovi osiguravaju zaštitu ljudskih prava. Međutim, najvažniji je angažman svih nas u zaštiti ljudskih prava za dobrobit nas samih i drugih ljudi. Zato je važno zalagati se za poštivanje ljudskih prava i uvažavanje međusobnih različitosti kao nečega što nas sve obogaćuje.